Još za kraj, vidite da smo malo promijenili statut i organizaciju kluba i da smo klub više okrenuli kao nekakvu tvrtku, a ja vas ovdje vidim i koliko znam, svi ste dosta uspješni u svojim tvrtkama, pa se ja nadam da će i ovaj klub postati dio vašeg predstavljena i da ćemo nastaviti zajedno. Kao što sam rekao, evo nekakav cilj, Abalika. Hvala. Pokušat ću pomoći mladim igračima svojim znanjem, iskustvom, a prije svega svojim poznanstvom koje sam stekao kroz košarkašku karijeru. Mislim da klub sad ima trenutno dosta mladih i talentiranih igrača koji su pravilno rad, ali podršku od svih nas sa strane trebalo vratiti klub na mjesto kojom pripada. A to je samo tri ha košarke, a nadam se skoro povratka regionalno. Samo tri rečenice, možda i četiri. Prva utakmica je bila 74. godine, ja bio pravo što ne bi bilo. Nakon toga smo radili u klubu, mijenjali se uprave, mijenjali se predsjednici, gotovo više neko nekoj političkoj liniji, nego niko nije htio, svakom je to bio problem, jer bio je klub, imao je ime i prezme, dobili smo patike, torbu i trenerku, i dres, sve ostalo smo mi sami morali davati i jasno da nije nikom bio interes. Sada u to vrijeme koje je vaš pola se ne sjeća kada je bilo i šta je bilo, a prije te 74. čitao 73. godinu je Čanka trenirao Borok i tim lijevim Borokom gleda 74. i dalje puno toga nakon. Kad uzmemo sve uspjehe koje je ovaj klub napravio, mjesto na kojem se sad nalazi, to je možda i najveća odgovornost na Igor, na Stanku, na meni, da probamo nekim svojim radom barem održati tu neku bliskost i neku razumijevanu razinama koji ste vidi tu prijedom. Hvala. A mi ste sretan, zadovoljan, to smo i govorio njeno, mislim, bivšem predsjedniku, što ću vas sve skupa vidjeti. Na jednom mjestu nadam se da ćete svi sa svojim radom kada je do sada rad klub tamo gdje mu je mjesto. I mislim da ovo što sam vidio u zadnjih godina u Hrvatskoj, pogotovo ja postopio taj rad sa mladima gdje ovoliko mladih igrača sigurno nisam vidio kvalitetni ove dvije tri sezone što sam vidio u Hrvatskoj. Tako da mislim da će biti lijepa budućnost ovog kluba i da će se raditi opet tamo. Ime i mjesto, a to je sigurno analitik. Želim čestitati na štiče toga djela, evo i Lance je malo pohvalio politiku odlučila što će nešto čuti. I naravno, ako je to tako, drago mi je i naravno da ću dopisati produkcije buduće da u tvoj politici stvara se i odmijeniti i budite još više pokrivati sport, jer rekao sam da je sajta i dvije života i ja osobno trudim se da dao sam podršku na bilo koji način. Nije franski, financijski, bilo je bilo, tako dobro živjeti.